I onda smo, kad smo našli nju, odgovarao nam je njen jako specifičan profil umjetnice koja je za svog dugogodišnjeg boravka u Njujorku vezala se za vrhunske boksače. Znači, poput jednog Jacka LaMotta, razjerenog bika, poput Archie Moore. Ako ništa, gledali su razjerenog bika ljudi sa De Niro. Tako je, kad je onaj film, kad je Robert De Niro glumio i koliko je morao nabaciti 20 kilograma da bi glumio dobru ulogu. Zatim jednog Kena, svjetsku legendu Kena Nortona, pa je u zadnje vrijeme Georgea Chuvala. Kena Nortona koji je u jednom meču pobjedio Ali, je tako? Tako, moramo reći da je Archie Moore imao mečeve i sa Rocky Marichanom i ostalo. To su jedne svjetske legende koje su tako je napisale povijest globalnu u ovom sportu. Ali ona je rekla da je impresionirana osobom i životom Georgea Chuvala i da je sa posebnom inspiracijom uradila njegovu statuu, kako ona kaže, tehniku multoglijevanja bronce i aluminijuma. A onda smo mi nju zamolili preko naših ljudi tamo u Torontu da pokušamo napraviti jednu sintezu, jednu paralelu našega Hercegovačevog njegova podrijetla, pošto je on izišao iz kamena. Da je on izrasta iz kamena, ono popularno da pokušam predočiti gledateljima, a da onda tu njenu skulpturu koju će ona uraditi, jer ona radi je znači autentičan lik u prirodnoj veličini. Baš onako, to je njen stil. I da onda urasta u kamen ta skulptura. I onda smo je pokušali preko 3D animacije, malo pokušali da je malo animiramo. I ona je bila stvarno oduševljena i nastala jedna saradnja. I dobro, mislim da će svaki susret s Jurom za onoga koga ne poznaje donosi jedno veliko iskustvo i dimenziju oduševljenja, jer čovjek jednostavno zrači. Pa jedno smo, ja i on jedno kratko vrijeme ostali sami, gdje je on meni rekao, onako smo se zagrlili malo i tako, kod njega su bile oči suzne, pa mi je rekao, znači ja kroz ovaj svoj život, kroz ova predavanja osjećam da žive moja djeca. Kaže, kada ne bi jedan dan bio u tome, ona imam osjećaj da nikad više oni ne bi živjeli. Znači, sa tim rečenicama je on kazao šta to njemu znači u životu i koja je to borba, ali isto tako ću reći, gledam kroz sve one ljude mlade kojima on drži predavanja i koji ga slušaju, kako oni to doživljavaju i kako sutra razmišljaju po tom pitanju. Jer ipak kad vi imate jednu autentičnu priču kroz koju je prošla vaša obitelj, jedna tragedija gdje ste izgubili 3 sina, suprugu, pa eto za ne tako dugo vrijeme umrao i otac prirodno smrću, peteročlana obitelj je tako reći je poharala je zlo za 5 godina. I da ima takvu snagu, takav motiv i želju da se bori i da prenosi to iskustvo tragedije svoje obitelji na mlađe naše naraštaje, mislim da to sve govori o tome kakav je to čovjek, a ja sam onda i dao sebi za pravo i sa svojim prijateljima i sportašima i dobrim ljudima da napravimo i za njega nešto, da ga dovedemo ovamo gdje je njegovo srce, odakle su otac i majka došli dole trbukom za kruhom. I vidio sam da je bio oduševljen i ovom posjetom i kad smo mu još prezentirali da će se to desiti, jer ono kako naši ljudi vole kazati, nije umro da mu se pravi spomenik. Ma on neće umrijeti ni kad umre, ali eto, hoćemo, nama je želja. A to je želja. Da neki biti. Tako je, naša je želja da on vidi svoj spomenik, da ga je on zavrijedio za života, jer ipak kad vi pogledate da je njemu osobno kraljica Kanade došla u kuću i uručila mu najveći orden, znači najveći orden časti Kanade koji može dobiti jedan građanin, da je on počasni građanin Kanade, da je on u knjigi slavnih, taj, u kući slavnih u Kanadi, u Torontu i u kući slavnih, znači u Los Angelesu, u svjetskoj kući slavnih. Ima svoje na šetalištu u Torontu, svoju zvijezdu i to. Mislim, nepotrebno je neke stvari iznositi, jer to dosta ljudi koji prate to znaju, ali eto. Dobro, Ante, kad se očekuje postavljanje tog spomenika i kako bi trebala izgledati ta svečanost u nekakvim temeljnim grupama? Evo, ja se nadam da ćemo mi možda i prije ovih božićnih praznika ove godine, ja i dekan i nekolicina prijatelja sa fakulteta i mojih kolega iz sporta sjesti i napraviti jedan, ajmo reći, onaj prvi dio organizacijskog odbora koji će kasnije širiti se i dovoditi ljude iz svih branša koji će pomoći da se zatvori taj projekat. Ja se nadam da iduće godine, ako Bog da, uz naš trud, naravno, svekoliki 18. rujna, znači 2011. godine, da će taj spomenik zasjeti. Zajedno s ovim spomenutim visokim gostima. Tako je, gdje će oni biti, a da ćemo mi sve to iskoristiti. Evo, ja sam dao jednu ideju da ta
da je popularno nazovem grupa tih velikana tog sporta, da se ovjekovječi na jednoj ploči ovdje na fakultetu. Znači, da, gdje će to biti postavljeno, ne mogu se to ja kazati, da kaže da su oni posjetili, ipak će tu biti sve i svjetske televizije od Sky Sporta, Eurosporta, pa do naših ovih nacionalnih televizija, da znači zapamti se da je ova jedna mala Hercegovina doživjela, onaj, da su je poharali, popularno reći, takvi vrhunski svjetski sportaši, i da iz toga i ova mlađa naša pokoljena izvuku nešto pozitivno i da se krene, da se vidi da u maloj sredini može doći neko ko vrijedi, a zbog onoga koje to zavrijedi. Doktore Primorac, dakle, ovaj program koji se priprema vezano uz podizanje i svečano otkrivanje spomenika Đorđu Juriću i sve skupa što će pratiti je malo više od običnog predavanja koje Jure nudi i na fakultetu i negdje drugdje, i to je poprilično zahtjevna zadaća i za vas osobno i za vaš fakultet. Dobro, to je točno. Znači, zahtjevna jeste, ali evo, kolega je malo prije rekao, to je naš cilj i mi moramo ustrajati na tome, jer dobivamo, znači, sa tom organizacijom dobivamo puno toga, znači puno toga. Počevši, dakle, rekao sam koju ulogu ima Čuvalo za nas, za našu sredinu, za naš sport, za naš narod, onda s edukativne strane koliko to znači, a i sa organizacijske strane, jer trebate znati da sveučilište u Mostaru, da kako mi imamo, organiziramo skupove međunarodne, evo mi ćemo sad međunarodni skup kod nas za mjesec dana i organiziramo te međunarodne skupove. Znači, upravo ta fluktuacija ideja na razini, internacionalnoj razini, je ono što daje našoj sredini. Nema malih sredina. Pazite, nema više mani u ovo vrijeme. Tako je, globalno sela, nema više malih sredina. I drugo, vi se u stvari promovirate i sebe, znači promovirate i sebe i svoju sredinu i svoje sveučilište takvim projektima. Znači, to, znači, jeste veliki trud, ali taj trud ima smisla i taj trud će donijeti dobroga i nama kao sveučilištu i fakultetu, a da kako i našoj sredini, odnosno i čitavom našem hrvatskom narodu. Ja sam htio još samo reći da je naša želja ovdje koju sam ja izrazio i gospodinu dekanu bila da neko od naših studenata ovdje, znači, brani rad, da li će to biti lik i djelo Đorđa Čuvala, i da na takav način ovjekovječimo i njegovu slavu ovdje, da ona u knjigama ostane zapisana, da to neko bude od uzornih studenata, sportaša ovdje, i mislim da smo na dobrom putu da i to ostvarimo. Neće biti teško pronaći kandidate za jedan... Mi smo već radili na tome, ja sam upoznao par kolega i profesora koji bi, dakle, mogli, teme mogu, znači, mi možemo vidjeti, obično, da vam kažem, znači, prvostupnici imaju takozvanu završnu radnju, onda imamo diplomski, odnosno magistar studij, onda doktorski studij, ali obično studenti kada krenu sa nekom temom, oni je dovršavaju, znači prate je čitav. Tako da sam ja razgovarao sa kolegama, da bilo dobro da kako to mora biti neko od mentora, naših kolega sa sveučilišta, vidjet ćemo ko je od tih profila najbliži tom dijelu sporta, odnosno toj materiji. I da mu svi zajedno sa literaturom, elektroničkom pisanom pomognemo da se to kvalitetno napravi. I onda ćemo ići, vjerovatno imamo pravo na to da damo temu, neko studenata će izabrati sigurno, bit će i sigurno interesenata, mi ćemo dakako izabrati onoga koji je najkvalitetniji, ali ono što je važno, taj student koji bude radio magistarsku radnju, on će vjerovatno proširiti na svoju doktorsku radnju, jer obično to tako ide. Znači, a ima elemenata, ali to onda može biti, kao što kažu, na dobrobit i nama i tom studentu, odnosno tom doktorantu koji će iz tih iscrpnih materijala uobličiti nešto što će stati vrijedno kao znanstveno djelo na spomen Čuvala. Da. Ja ti još želim reći samo s koliko su oduševljenja ove veličine sportske, boksačke, prihvatili dolazak, znači, u našu malu Hercegovinu, gdje oni ne znaju vjerovatno na globalnoj mapi gdje se nalazi i koliko je taj čovjek ostavio traga. Koliko su i ti mlađa plejada šampiona poput Tysona Holyfielda... Nikad nije bio svjetski prvak, bio je drugi na svijetu.